Svakoga novogodišnjeg jutra iz Beča se preko televizije diljem svijeta razliježu čarobni zvuci valcera. Najčešće su to djela glasovite obitelji Strauss. Koncerte u dvorani glazbenog društva Musikvereina izvodi Bečka filharmonija, jedan od najboljih svjetskih orkestara. Međutim, prvi koncert nije održan na novu, već na staru godinu 31. prosinca 1939. Dirigirao je jedan od najvećih dirigenata u povijesti glazbe Clemens Krauss. Od tada nizala su se slavna dirigentska imena poput Josefa Kripsa i Herberta von Karajana, sve do današnjih majstora dirigentskog štapića iz dalekih zemalja, kao što su Japanac Ozawa i Indijac Meta. No, nitko nije dugi niz godina, čak 24 zaredom, oduševljavao ljubitelje bečke popularne glazbe kao Austrijanac Willy Boskovski, inače prvi violinist filharmonije. Bio je voljen zbog uživljene i lepršave interpretacije i nesvakidašnjeg šarma. Uredoviti program sastavljen od dijela obitelji Strauss, Johana, oca i njegovih sinova, Johana mlađeg, Jozefa i Eduarda, probila su se i dijela drugih autora. Publiku u dvorani, ukrašenoj vrhunskim cvjetnim aranžmanima, oduševljavaju kratke, efektne skladbe. U stankama koncerta televizijsko uredništvo ORF-a u novije doba vješto ubacuje snimke dvoraca Hofburga i Schönbrunna, te baletne odlomke. Najradije se slušaju valceri priče iz Bečke šume i na lijepom plavom Dunavu, te koračnica posvećena feldmaršalu Radeckom. To brzo i veselo djelo obično se izvodi na kraju koncerta, a dirigent se okreće publici koja ritmičkim pljeskom sudjeluje u izvedbi.